Švedskoj, Finskoj i tako dalje. Naravno da bi tu, mislim, trebali intenzivno, sve je rečeno, sve su to dobre konzultacije. Međutim, evidentno mi ne znamo kako. Mi znamo definirati ciljeve, a ne znamo kako do realizacije ciljeva. I to je glavni problem u Hrvatskoj, hrvatskoj strategiji, hrvatskom sustavu ponašanja i tako dalje. Mi različno tumačimo probleme, a zapravo ne nalazimo načina kako ih prevladati. Isto također ću ja možda ovdje identificirati neke probleme, pokušati dati neke sugestije, dakle, bez pretenzije da ću odgovoriti na pitanja koja su interesantna.